Doiseljavanje stanovnika iz Bosne i Hercegovine poprima alarmantne razmjere, svjedoči i naša sljedeća reportaža. Novinar Stjepan Stjepić posjetio je općinu Gornji Vakuf, Uskoplje, i potražio odgovor na pitanje kako spriječiti teške posljedice koje velik odljev mladih i stručnih kadrova ima na gospodarstvo. Od nekadašnje dvije općine, odlukom visokog predstavnika međunarodne zajednice, 2001. formirana je jedinstvena općina s dva imena, Gornji Vakuf Uskoplje, sa statutom koji omogućava razvijanje partnerskih odnosa Bošnjaka i Hrvata. Statut je poseban, jedinstven je u Bosni i Hercegovini u odnosu na druge općine. Ono evo, što je dobro u tome statutu da manjinski narodi, u ovom slučaju Hrvati, imaju zaštite i mehanizme u samom tom statutu. Sve važnije odluke na općinskom vijeću donose se dvotrećinskom većinom. Jedan od najvećih problema općine s 20.000 stanovnika, visoka je stopa nezaposlenosti, pa mladi odlaze. U protekle dvije godine, po našim podacima, nakon blagoslova kuća, iselilo je negdje oko 700 mladih. Najviše je oni koji odlaze u Republiku Austriju i Saveznu Republiku Njemačku. Iako općina ima više od 3000 nezaposlenih, odlazak mladih i stručnih kadrova negativno se odražava i na poslovne planove hrvatskih poduzetnika u čijim tvrtkama ima više od 600 zaposlenih. Oporavak gospodarstva u zemljama Europske unije otvorio je nove poslove tvrtkama metalske i drvne industrije. Orijentirani smo na ino tržište, 99% je naše tržište Europske unije, odnosno sad već izlazimo i na druge zemlje uopće u svijetu. U ovom trenutku nemamo baš kvalificirane snage koja nam je potrebna za ovu vrstu industrije, zbog toga što i u drvnoj industriji imamo napredniju tehnologiju. U želji da privuče investitore, općina je u uređenje poduzetničke zone uložila 1.600.000 konvertibilnih maraka. Općinsko vijeće je donijelo odluku da 1 m2 zemlje prodajemo za 1 marku, s tim da prilikom kupovine napravimo određene ugovore da su oni koji investitori koji kupe zemljište, da su dužni određenom roku napraviti svoje proizvodne hale i zaposliti određen broj radnika. I dok poslovna zona u gradu čeka svoje prve ulagače, ovdje na 1700 metara nadmorske visine na planini Raduši, 20 km od Uskoplja, hrvatski poduzetnici završili su prvu fazu sportsko-rekreacijskog centra Raduša. U ovaj je projekt do sad uloženo više od 3 milijuna eura. Izgrađeni su ugostiteljski objekti, ski staze, liftovi. Svi su objekti u funkciji, ali nedostaje infrastruktura, za što će, nadaju se, ipak dobiti potporu države i lokalne zajednice. Sportsko-rekreacijski centar, kažu, nije sam sebi svrha. Vide ga kao pokretača razvoja turizma, jer ovdje gosti imaju što vidjeti. Ramsko jezero, netaknutu prirodu punu endemskih vrsta. Namjera je od početka projekta da se slobodni kapaciteti u gradu popune, da se privatni smještaj angažira, da ljudi u svojoj kućnoj radinosti omoguće ljudima smještaj. U općini Gornji Vakuf Uskoplje vjeruju kako će i ovaj projekt pridonijeti opstanku Hrvata na ovim prostorima.